Dobrodošli, dragi moji, nazad na kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti u aktuelnim turskim serijama i glumcima. Nova popularna turska zvijezda Halil Ibrahim Ceyhan odgovorio je na neka pitanja o seriji Emanet i o njegovoj glumi u glavnoj ulozi kako Halil pronalazi lika Yamana, kojeg je uspješno prikazao u seriji Emanet i stekao široku publiku obožavatelja. Ima li on sličnost kao Yaman u stvarnom životu? Prema razmišljanju glumca, Yaman je neko ko ima vrlo jasnu viziju života. Ova vizija je nešto što najviše voli i osjeća blisko se sa njim. Yaman je baš kao i on. Osoba koja može donijeti i pronaći logična rješenja za sve situacije. Njegovo dostojanstvo, smirenost, unutrašnji svijet. Upravo je i sam takav Halil Ibrahim Ceyhan, ali ima nešto tužno u vezi sa Yamanom. Njegova prošlost i djetinjstvo. Halil Ibrahim Ceyhan svoj najveći životni uspjeh vidi u popularnosti serije Emanet ili Fatalna ljubav i lika Yamana na međunarodnoj sceni. Ovo je za njega najveći iznenađujući uspjeh. Činjenica da seriju mnoge države gledaju, ljudi iz različitih kultura, tako da je postigla mnogu publiku i to ga mnogo čini sretnim od bilo čega drugog. Na setovima svakodnevne nove scene, nove avanture. Za likove donose novo iskustvo. Cijelom timu, dok gospodin Halil Ibrahim Ceyhan uvijek proživljava trenutke pune emocije i adrenalina. Iako su kadrovi u seriji zamorni i dugi. Radna sreća glumca nadilazi ovu. Halil Ibrahim Ceyhan ne odustaje ako u seriji ima golih scena, ovisno o ulozi koju glumi. Ali glumac voli glumiti likove koji su primjerni društva uopšte. Halil Ibrahim Ceyhan je tip koji je spreman za sve moguće životne situacije. Veliki pozdrav!